Idemo sad do Širokog Brijega, gdje je na telefonskoj liniji. Pozdravljam gospodina Denija Ćorića, kandidata za gradonačelnika Širokog Brijega. Vi ste, dobro vam večer, gospodine Ćoriću. Dobro večer, pozdravljam vas, vaše gledatelje, vaše goste emisije. Recite nam, vas podržava Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević, Hrvatski savez HKDU Hrast i Hrvatska čista stranka prava. Kakav uspjeh očekujete na predstojećim lokalnim izborima? Pa očekujemo izvanredan uspjeh. Nadamo se da će se ljudi probuditi i vidjeti da nas ovo jednom je dovelo u jednu bezazlenu situaciju i da smo mi upravo ti koji nudimo rješenja za veterinarske probleme. Evo, nadam se da će to ljudi prepoznati našu snagu, potencijal i dobre namjere. Recite nam, gospodine Ćoriću, isti problem koji ima Ljubuški, koji ima Čitluk, koji ima Brotnjo, mnogi drugi krajevi gdje žive Hrvati, je taj problem odlaska mladih ljudi o kojima se u Hrvatskoj uopće ne priča. Meni su, eto, dobio sam mnogo mailova i zaista, iako sam rodom iz Varaždina, srce me boli kad vidim koliko mladih Hrvata odlazi, pa to je veći egzodus nego u vrijeme rata, kažu ljudi. Pa da, jednostavno naša vlast je toliko nesposobna da ne može privući strane investitore, otvoriti nova radna mjesta, jednostavno vode jednu lošu socijalnu gospodarsku politiku, pa se mladi ljudi iseljavaju jer ne vide tu, znači, nikakvu perspektivu. Ubijena je svaka nada i mogućnost za boljom budućnost. Neki kažu da Hercegovinom vlada jedna obitelj i da ako ste dobri s tom obitelji, onda možete možda pronaći i posao, ako ne, morate ići u Dortmund, Stuttgart, Frankfurt i tako dalje. Da, nažalost je tako, eto. Dijele ljude na naše i vaše, i ako niste takozvani naši, onda nemate drugu mogućnost nego potražite sreću negdje drugu. Gospodin Ćoriću, vidim, mlad ste čovjek. Osjećate li se manje Hrvatom zato što niste, eto, kandidat na listi HDZ-a Bosne i Hercegovine? Apsolutno ne. Možda ste upoznati sa činjenicom da smo zapravo jedini koji sam zajedno sa svojom kolegicom u županiji predložio zakon, dakle, koji štiti život od začeća do prirodne smrti. Koji naravno oni nisu htjeli prihvatiti. A kunu se u te vrijednosti? Da. Gospodine Ćoriću, bojite li se vi krađe? Kažu mi neki ljudi iz Hercegovine, ne mogu oni toliko ukrast koliko vas može izaći na izbore. Možete mi, evo, za kraj i to prokomentirati? Pa naravno, moralizacija uvijek ima na svakim izborima, ali evo, ja se nadam, ako bude velika izlaznost, da se tome može stati u kraj. Ako budu naši ljudi za kućama i našto na traći dovoljno hrabri, da se može zaustaviti taj izborni inženjering. U kampanji generala Glasnovića igrali ste veliku ulogu u Širokom Brijegu. Vidjeli smo vas na mnogim snimkama zajedno sa generalom Glasnovićem. Što za vas kao mladog čovjeka Hrvata znači njegov uspjeh i činjenica da je po prvi puta general Glasnović uzeo jedan mandat HDZ-u na izborima u 11. izbornoj jedinici? Pa naravno da je to ogroman uspjeh, kao prvo što je se to uspjelo prvi put u povijesti. A naravno, kao generala, znači, gledamo ga kao našega heroja koji nas je znao voditi u ratu i znamo da će nas voditi u saboru. Gospodine Ćoriću, eto, želim vam uspjeh na lokalnim izborima. U nedjelju možda razgovaramo i s novim gradonačelnikom Širokog Brijega, nikad se ne zna. Hvala vam puno. Doviđenja.